Ja sam Davor Jurkotić, a za koji trenutak krećemo sa još jednim džirom iz Vinodolske općine, gdje će moji gosti biti načelnik Vinodolske općine Marijan Karlić i njegov zamjenik Daniel Grbić. Lijep vam pozdrav i dobrodošli u još jedan džir. Hvala vam što nas pratite putem televizije, putem Facebook stranice Džir TV. Na samom početku zahvala našem medijskom partneru human.hr. Nalazimo se u Vinodolskoj općini, a moji gosti su Marijan Karlić, načelnik Vinodolske općine, te njegov zamjenik Daniel Grbić. Dečki, dobrodošli u još jedan džir. Hvala lijepo, dragi gospodine Davore. Evo, konačno i ovo sunce govori o nečemu da ćemo provesti ugodane trenutke snimajući ovu emisiju. Daniel. Davore, dobrodošao, pozdrav tebe i svim gledateljima. Hvala lijepa, pa u tako dobrom raspoloženju, u prekrasnom danu, krenimo u još jedan džir po Vinodolskoj općini. Daniel, u Vinodolskoj općini brinete o svima, pa naravno i o školarcima. Krenuli ste sa stipendiranjem studenata, kao i sufinanciranjem troškova učenika i studenata. Tako je. U protekloj godini pristupili smo izmjeni općinske odluke o stipendiranju učenika i studenata. Posljednja odluka bila donesena 1994. godine i od tad nije mijenjena. Novina je ta da smo odlučili stipendirati sve redovne studente koji žele, naravno, studirati redovnim putem i nadarene učenike srednjih škola. Iznos koji je predviđen za stipendije podignut je sa 100 na 200 tisuća kuna, odnosno učenička stipendija iznosi 500 kuna mjesečno, a studentska 800 kuna. Isto tako moramo spomenuti da općina osigurava radne bilježnice te financira rad logopeda kao i troškove produženog boravka, što je dosta velika stavka. To je točno i to je od velike pomoći roditeljima, velike financijske pomoći i radne bilježnice. Logoped je potreban određenoj djeci i tu se nikada nije na tome štedilo. Vinodolska općina uvijek izlazi u susret ako se ukaže potreba za tim. Marijane, ne brinete samo o djeci, brinete i o starijim osobama. Program Zaželi u mnogim jedinicama lokalne samouprave se pokazao jako dobri. Da, program je izvanredan. U centru pažnje je čovjek i to baš u toj životnoj dobi kad mu treba dati sve ono što je moguće da se zadrži što duže u kući, da ne ode u starački dom. Mi smo imali sreću da je prvi dio završen vrlo dobro, pozitivno i da smo zahvaljujući tome dobili i nastavak programa koji se sad operacionalizira, u tijeku je i jako brzo nastavljamo sa radom još godinu dana, što sve veseli i nadamo se da će naši stari biti zadovoljni, jer moramo o nonićima i nonama voditi brigu. Načelniče, moramo se dotaknuti sporta. Kao Vinodolska općina puno izlazite u susret sportašima. Pa da, uglavnom vezano je manje više sve za naša bočelišta. Tri bočelišta ovdje u Driveniku, u Blaškovićima kao Grižanama i u Bribiru. Ono što nas posebno veseli, to su prekrasni, fenomenalni rezultati naše mladeži, pogotovo Driveničana, i sva odličja koja su osvojili bila su stimulirana i bila su, da tako kažem, prezentirana od strane općine, a ono što je naša želja i potreba je da se cijelu godinu može ovdje raditi, pa smo izradili prije svega projekt dvorane, a nadam se da će i ona ovdje na ovom mjestu brzo i osvanuti, kao i sve ono što se planira u okolišu i uređenju prometnice na ovom dijelu. Još bih se samo htio reći da je uložen ogroman trud i rad naših ljudi koji su svojim doprinosom, svojim sponzorstvom na svaki način učestvovali u gradnji svih ova tri objekata o kojima sam govorio, naročito bočelišta. Nogometašima posvećujemo pažnju, naročito mladeži i mladosti koja, eto, veseli smo da svi dođu na treninge, da imaju dobre uvjete, a ono što nas na kraju najviše veseli je Marin Premeru. Mm-hmm. On je naš olimpijac, općina ga pomaže,
u punom smislu te riječi i naša želja i potreba da dođemo do jednog rezultata, da se i o nama nešto više kaže o sportu, dakle na nivou svjetske organizacije. Nalazimo se ispred zgrade Vinodolske općine. Marijane, moramo spomenuti ovu zgradu koju ste eto uredili, dali joj novi sjaj, stvarno izgleda lijepo. Da, ona izgleda lijepo samo zato jer je tu ipak postignuta jedna prava sinergija i županijska i naša općinska, a ono što je najvažnije i na nivou naše domovine, naše države, budući da su nam ministarstva jako izašlo u susret. I sad mogu reći da sam sretan da je od krova do temelja sve uređeno, da je objekt potpuno napućen. A ono što najviše veseli je to da je taj prostor sada doveden u pravom smislu riječi u punu svrhu. Puna svrha je ta da je dječji vrtić se nalazi u samom prizemlju, sve je sređeno, djeca zadovoljna, roditelji još sretniji. Da, dugo smo čekali da se to napravi, ali kad smo napravili svako jutro, kad se pozdravim sa roditeljima, nisam čuo ni jednu primjedbu, ni jedan prigovor. I to čovjeka strašno veseli, a osim toga mislim da smo preskočili stoljeće. Zašto? Jer nije isto da li dijete ide u vrtić u centru grada. U centru grada, u punom smislu te riječi centra, gdje je u blizini, neposrednoj blizini katedrala, neposrednoj blizini Zlato i Srebro Bribira, odnosno naša knjižnica, super, neposrednoj blizini objekata koji su isto tako interesantni, i vatrogasci, i ljekarna. A djeca će ovdje raditi jako, jako puno na edukaciji. Učiteljice će raditi i voditeljice će raditi jako, jako puno na edukaciji, da oni zaista budu ti koji će danas, sutra se osjećati ovdje kod kuće i boriti se za ovaj centar, da se ta cijela sredina zaokruži onako kako smo ju započeli, to znači uređenje same šetnice oko starog grada i ovo što se događa, da se ipak ovi krovovi pomalo crvene, da nemamo ruševine. Daniel, ono što moramo spomenuti, to je digitalizacija općine, isto tako web stranica, zapravo o čemu je točno riječ? Pa, kako svi, tako je Vinodolska općina, trebali smo se prilagoditi novom digitalnom dobu. Na tom polju se napravilo jako, jako puno u ove posljednje 4 godine. Imamo svoju web stranicu koja se redovno ažurira i svi mogu doći do bitnih javnih podataka, svi građani, svi naši stanovnici. Također imamo svoju Facebook stranicu, YouTube kanal i što je jako bitno u poslovanju općinske uprave, uveden je sustav, takozvani sustav knjige riznice, gdje su svi općinski proračunski korisnici svedeni na jedno mjesto i tu su se napravile znatne financijske uštede. Marijane, moramo spomenuti klizišta, ima ih jako puno na području Vinodolske općine, jesu li sanirana? Ona će biti sanirana kroz dugi niz godina. Zašto? Zato jer smo mi u kontaktu sa fakultetom i prvi put je u našu kuću ovdje u općini ušla znanost, ali na otvorena vrata, i profesor Arbana sa svojim suradnicima je održao već nekoliko predavanja koja su vezana uz ono što mi kažemo potočiki, male vode koje stvaraju određena mala klizišta. I zbog promjena koje su se dogodile gradnjom novih kuća, a s druge strane Vinodol je pun malih klizišta koja su jako, jako interesantna kad se gleda Vinodol u cjelini s obzirom na materijal koji je, da tako kažem, u funkciji buduće gradnje. Zato naš prostorni plan mora biti itekako ozbiljno razmotren i mora svaki detalj biti riješen, da nikako ne dozvolimo da se na klizištu gradi ili negdje blizu klizišta, da nikako ne dozvolimo štetu koja nastaje kad se pregrađuju naše stare parcele, uništavaju naše stare gromače, pa i ono što sam spomenuo, sad smo imali veliku, veliku akciju koja je dobro došla, koja je lijepo prihvaćena, da se urede sva naša perila i svi naši izvori vode.
Daniel, evo nas u samom centru Bribira, vide se velike promjene, sam centar dobio je novo ruho. Pa nakon dugo vremena konačno je došao red i na uređenje centra, samog centra, centra Vinodolske općine, odnosno centra Bribira. Kao što vidite, uređen je kolnik, pješačke staze i parkirna mjesta. Radimo na tome da dobijemo još parkirnih mjesta. Investicija je zajednička u suradnji sa županijskom upravom za ceste, vrijedna nekih 1.100.000 kuna, od kojih smo mi kao Vinodolska općina uspjeli povratiti 500.000 kuna iz Ministarstva regionalnog razvoja. Veliki ovo značaj za Bribir, konačno smo dobili pravi centar onako kakav Bribir i zaslužuje. Parkirna mjesta, to je super, novi kolnik. Marijane, lijepo izgleda, ali što čovjek, recimo posjetitelj, da li iz Hrvatske ili stranac, kad dođe u Bribir, u ovaj kraj, s čim se možete ponositi, što možemo vidjeti? Pa prije svega možemo se ponositi sa našom Bribirskom kulom, našom starom crkvom, Svetog Petra i Pavla, a ono što je najvažnije sa svim onim inventarom koje posjeduje crkva, sada izloženih u knjižnici, jer je to zlato i srebro Bribira. Ono što mi želimo i uvijek ponovo naglašavamo da su Frankopani kao obitelj napravili veliki, veliki posao i sačuvali ovaj komadić hrvatske zemlje u najteže doba kada su živjeli, a to se jako lijepo vidi kroz naš posao uređenja samih zidina i svega onoga što je vezano za njihovo uže okruženje, a to je sami stari grad vezan uz kulu. Daniel, kakvi su nekakvi planovi za budućnost što se tiče Vinodolske općine? U globalu planova je puno i potreba je puno. Primarno moramo poraditi na poboljšanju uvjeta života za sve naše stanovnike, počevši od cesta koje su u dosta lošem stanju, i naravno poticati da ljudi ovamo dolaze živjeti i ostaju ovdje sa zadovoljstvom. Svaku vrstu osnivanja nekog novog obrta, neke nove firme, poljoprivrednu aktivnost, sve ono što bi učinilo jedan život ugodnim u ovom kraju. Marijane, koliko je proračun Vinodolske općine? Pa 15 miliona. Ljudi dosta ne znaju koliko su proračuni njihovih jedinica lokalne samouprave gdje žive i uvijek su očekivanja puno veća od onih mogućnosti. Novaca ima, ali opet ne za sve projekte. Naravno, naš proračun je izuzetno mali, no međutim mi smo kandidirali dosta projekata. Jako puno smo povukli europskih sredstava i zahvaljujući tome završili smo ta 4 projekta glavna koja smo i danas obišli i vidjeli. Marijane, evo, radeći na uređenju samog centra Bribira, došli ste do saznanja da imate i arheološko nalazište u samom centru. Da, to je staro hrvatsko groblje. Doktorica Ana će reći riječ gdje više o tome, a meni ostaje samo da sam ponosan na to da smo imali tu sreću, da naša generacija to i svojim očima vidi, jer to je doba naših hrvatskih kraljeva, Petra Krešimira IV, Dmitra Zvonimira, a evo, nešto se nazire da možemo razgovarati i o frankopanskim vremenima. Ana, što se ovdje točno nalazi i što ste pronašli? Pronašli smo skoro 100-tinjak kostura koji datiraju negdje iz razdoblja oko 1000. godine, pa vjerojatno do 1300. 1400. Znači imamo oko 400 godina intenzivnog pokapanja na ovom prostoru. Populacija je miješana, imamo muškarce, žene, djecu. Uz njih nalazimo uglavnom nakit, naušnice, prstenje, i oni nam pomažu u stvari da uopće možemo datirati samo groblje. Što će biti sad sa ovim lokalitetom? Koliko će ovo trajati i kako završavate vi svoj dio posla? Pa mi moramo istražiti, znači, do sterilnog sloja, do zemlje u kojoj više nema ničega, ili do kamena živca. A nakon toga kosturi idu na antropološku analizu, nalazi na konzervaciju, i onda ćemo u stvari tek moći govoriti sigurnije o tome što smo našli i koje su to datacije točno.
Hvala vam lijepa. Hvala vama. Danijele, kakve su turističke brojke prije korone, za vrijeme korone? Pa s obzirom na globalnu situaciju u cijelom svijetu, naše turističke brojke u 2020. godini dosegle su skoro 80% prethodne 2019. godine, koja je bila ne samo u Vinodolskoj dolini, nego u cijeloj Hrvatskoj rekordna u turističkom prometu. Pokazalo se ipak da ruralne vile i kuće za odmor na Osami ipak u ovoj pandemiji, gdje se ljudi praktički skrivaju i boje, i boje putovati, su dobar izbor i dobra u takvim destinacijama. Oni gosti koji dođu ovdje na područje Vinodolske općine, ali općenito ljubitelji dobrog zalogaja, vole pojest malo prisnaca. Čaj prisnac, i moramo spomenuti da ste pokrenuli aktivnosti s ciljem registracije prisnaca kao autohtonog proizvoda ovog kraja. Pa evo, ja ko bribirac, meni je to najveća čast da se uspije dogurati do kraja zaštita, odnosno promocija autohtonog bribirskog, ajmo reći, kolača, iako je slan, prisnaca, putem Vinodolske općine, odnosno turističke zajednice Vinodolske općine, u suradnji i sa osnovnom školom, i sa dječjim vrtićem, i sa KUD-om Bribir, pokrenuli smo sve moguće aktivnosti po tom pitanju. Bribirski prisnac, za one koji ne znaju, je jedan specijalitet koji se u povijesti radio isključivo za Uskrs, jer je prilično skup kolač, u njega ide pršut, slanina, sir, puno jaja, mladog luka, a danas se u Bribiru priprema gotovo za sve svečanije prigode. I samim time to je isključivo autohtono bribirsko jelo, i zbog toga smo pokrenuli njegovu zaštitu i promociju u turističkom i gastro pogledu. Isto tako, kad spominjemo gastro dio, moramo spomenuti da kraj promovirate dokumentarno gastro putopisnim emisijama. Da, snimljeno ih je više, od gastro lutalice do jednog posebnog filma koji još uvijek nije pušten van, ali je u izradi, bit će vrlo uskoro. Marijan je jedan od najvećih projekata definitivno u ove 4 godine. Reciklažno dvorište, mjesto na kojem svi stanovnici Vinodolske općine mogu doći i ostaviti gume, bojlere, otpad. Da, mi nismo imali do 5 mjeseci unazad odvajanje otpada, i ovaj rezultat od 70 i preko 70 tona koji je prikupljen u 5 mjeseci govori nešto. Šta govori? Prije svega govori o tome da taj silni otpad nije završio u okolišu, gdje je onda izuzetno teško i transportirati ga i platiti ga puno više, a ovdje dođe svako od nas iz svog kućanstva s autom, s vrećicom ili sa prikolicom, i za besplatnim načinom zbrine sve ono što je doma već naučio odvajati. Znači, učimo se i odvajati otpad i dovoziti ga na pravo mjesto. A gdje je do sad ovo sve završavalo? Pa mi možemo reći da je manje više to završavalo koliko je mogla prihvatiti baja, da tako kažemo, onako pučkim rječnikom, a sve ostalo je bilo na divljim deponijima koje smo mi onda morali sanirati, i to se jednostavno nije moglo isfinancirati baš tako lako, ali smo puno radili ove zadnje 4 godine na tome, i jako smo ponosni da nismo bili ni jednu godinu općina slučaj da smo sve divlje deponije uspjeli riješiti. Ovo što je sad kao rezultat stoji je zapravo sreća i dogovor sa Murvicom, našom Murvicom koja je iz Crikvenice, i sa ljudima koji ovdje radi. Jer moramo uvijek priznati, samo čovjek koji je ovdje zaposlen može dati puno bolji rezultat od onoga koji je nezainteresiran. Moramo spomenuti da ovaj projekt seže još u 2015. godinu, 600 metara kvadratnih. Eto, možemo sad pozvati sve one koji nas gledaju. Besplatno mogu ovdje dovesti svo smeće koje imaju, da ga ne bacaju u prirodu, i time, eto, da budu ekološki osviješteni. Da, mi smo to napisali na svakoj kanti.
gdje je sad se otpad baca ona iz vrećica, da ovaj krupni otpad i otpad koji su oni odvojili, evo ovdje možemo vidjeti i plastiku i staklo i ajde možemo reći ove stare madrace, oni se ovdje lijepo vide. Sve se to može dovesti ovdje bez ikakvih poteškoća. Uz određenu, da tako kažem, dobru suradnju sa voditeljom ovoga našeg reciklažnog dvorišta koji na telefon može dati svaku informaciju. A poziv svima je i dalje, jer naši ljudi su jako, jako, da kažem, disciplinirani i složni kad je u pitanju čist vinodol. To se sad najbolje pokazuje kroz čitav niz aktivnosti čišćenja perila i uređenje naših starih izvora koji su sad jako interesantni i kao turistička atrakcija u dogledno vrijeme. Eto, dragi moji, ako živite na ovom području, ako nas gledate, imate reciklažno dvorište, nemojte stati s autom i stres van, uništavati prirodu, dođite, besplatno je. Nalazimo se ispred dječjeg vrtića u Triblju, Cvrčak i Mrav, ponos Vinodolske općine Marijane. Prekrasno izgleda. Kad će djeca ući u vrtić, se zna? Evo jako brzo. Jedinstvo Krapina radi kvalitetno i u najkraćem roku što je moguće, jer prošlo ljeto smo postavili kamen temeljac, evo sad smo pri kraju poslova. Ono što je nama ovdje važno reći, nije se to dogodilo preko noći. Jako dugo je trajao proces pripreme, od ideje do realizacije, govorimo o 4 godine, govorimo o tome da smo cijelo vrijeme razmišljali samo o jednom, a to je da je u fokusu, u centru pažnje, bilo najprije i samo i uvijek dijete. Jer mi smo htjeli da kroz proces socijalizacije koji će provesti u ovom objektu i ovom širem okruženju, mi dobijemo djecu koja će biti sposobna itekako nastaviti daljnje školovanje i biti ponos naše općine, odnosno našeg Vinodola. Sve je rađeno po najmodernijim standardima. Novi vrtić će moći primiti čak 120 djece u 8 odgojno-obrazovnih skupina. Da, to je maksimum. Ovog časa broj djece nije tako velik. On je oko 100 djece. Naravno, on će se povećavati iz godine u godinu i mi ćemo postići taj puni kapacitet. Ovog časa je planiran za 100. Zašto je bitno da mi možemo na ovom prostoru reći da je sve napravljeno? Zbog te sigurnosti koja nam je bila prije svega na pameti. Dakle, energetske sigurnosti, što se tiče prehrane i same kuhinje, koja će moći dati i 2000 obroka po potrebu. Ali ono što želim reći je baš ovo zadnje vrijeme, takva tuga i žalost da nas potresi tresu, ovo može izdržati 9. Isto tako moramo spomenuti ono što je vrlo važno, a to je da ovakve stvari zadržavaju mlade obitelji na području Vinodolske općine. Da, to je bila želja i potreba, to je bio prvi motiv, a ono što je važno, mi možemo ovdje i šire područje zadovoljiti ukoliko je to potrebno, zbog toga jer je prostor napravljen na taj način da se djeca ne samo ugodno osjećaju, ne samo da su pod potpunom kontrolom i sigurnosti, nego već i kod ulaza i kod izlaza sve je napravljeno da su u potpunoj zaštiti. Evo u samom centru Bribira, Daniele, 2 nova dječja igrališta i ova prekrasna šetnica. Evo, podno starih zidina Bribira dobili smo jedan prekrasno uređen prostor ove šetnice i 2 dječja igrališta, jedno za veće uzraste, Frankopansko, i za manje, za dječji vrtić. Ovo nam je pomogla urediti županija iz projekta Putevima Frankopana, dok smo ovo drugo uredili vlastitim sredstvima i sredstvima koje smo dobili iz Europske unije. Prije samog kraja, kviz za načelnika. Marijane, spreman? Spreman. Poštanski broj Bribira, centra Vinodolske općine? 51253. Koliko naselja ima Vinodolska općina? 4. Koja su to naselja? To su Bribir kao centar, Grižane, Tribalj i Drivenik. Koliko stanovnika ima općina? 3500. Najpoznatija osoba Vinodolske općine? Juraj Julije Klović.
Iznad nas je četverokutna kula. Koje godine je sagrađena? A. 1894. B. 1702. C. 1302. C. Odlično, bravo, odličan je bio, odličan. Evo nas na kraju još jednog džira po prekrasnoj vinodolskoj općini. Dečki, hvala vam na gostovanju. Načelniče, 4 godine je prošlo, vi se više nećete kandidirati, ali kako bi eto upisali ove 4 godine? Evo, najprije bih se htio zahvaliti vama, gospodine Davore, koji ste bili, da tako kažem, pametni i dobri, da ste nas pratili od ideje do realizacije u velikim projektima. Najprije smo vidjeli ono što se zove dokumentacija, a sa, naravno, sve ono što smo napravili je u skladu s tim. Davore, hvala tebi, hvala tvojoj ekipi i nadam se da ste uživali danas u snimanju na svim prekrasnim lokacijama u Vinodolskoj dolini. Uvijek uživamo, hvala vam. A hvala i vama što nas pratite putem televizije, putem Facebook stranice Džir TV i sa tako zahvala našem medijskom partneru human.hr. Do nekog drugog džira, pozdrav iz Vinodolske općine.